Srdačno pozdravi iz Brisela i Europskog parlamenta. Danas sa hrvatskom zastupnicom Marijanom Petir i njezinim gostom iz Hrvatske. Zastupnica Marijana Petir je danas u Europskom parlamentu predsjedavala radionicom STOA panela na temu etičkih i socijalnih izazova tehnologija koje se primjenjuju u poljoprivredi, pitanja za donositelje odluka. Radionica se održala na prijedlog zastupnice Petir, te je na radionici predavanje održao i profesor dr. Amir Muzur s Medicinskog fakulteta Sveučilišta u Rijeci na temu načelo predostrožnosti između europske bioetičke tradicije i američkog pragmatizma. Gospođo Petir, naslov radionice bio je etički i socijalni izazovi za poljoprivredne tehnologije, a to je pitanje kojim se i vi bavite, dakle poljoprivredom, sjedite u odboru za poljoprivredu. I to su pitanja za one koji donose odluke, dakle i za vas. Koji je zapravo bio cilj ove radionice? Mi smo prije svega željeli ovom radionicom upozoriti na aspekt donošenja odluka koji za političare ponekad nije jednostavan, posebno kad govorimo o novim tehnologijama, o inovacijama koje naravno dolaze na tržište zbog toga što im je primarni cilj poboljšati život naših građana. Ali s druge strane, ukoliko one nisu dovoljno istražene i ukoliko ne znamo kako će se njihovom primjenom utjecati na različite druge aspekte, na život ljudi, na okoliš, na naše prirodne resurse, onda moramo ipak primijeniti princip predostrožnosti. I željeli smo, dakle, u stvari od relevantnih znanstvenika čuti njihova razmišljenja, dobiti savjete kako bi to naše donošenje odluka u konačnici možda bilo jednostavnije, ali u svakom slučaju u korist građana. Gospodine Muzur, vi ste bili četvrti predavač na današnjem panelu. Međutim, u pripremi za ovaj naš razgovor, u knjizi čiji ste autor, pročitao sam u knjizi čiji ste autor zajedno sa Ivom Rinčić, a naslov glasi Fritz Jahr i rađanje europske bioetike. Danas slobodno možemo govoriti i o novoj bioetici, o bioetici 21. stoljeća ili o novom fenomenu europske bioetike. Pa možete li ukratko objasniti koja je zapravo razlika između europske bioetičke tradicije i američkog pragmatizma? Hvala vam na ključnom pitanju za europsku bioetiku danas, a naravno hvala i gospođi zastupnici Petir na pozivu. Velika je čast svakako pred ovakvim jednim forumom iznijeti ideje koje u Hrvatskoj su prisutne, moramo priznati, već 15. godina. Čak bih rekao da se Hrvatska profilirala upravo zahvaljujući istraživanju i promišljanju europske bioetike kao svojevrsnog trenda u čitavome svijetu, među, rekao bih, najveće bioetičke sile, ako o sili možemo u bioetici govoriti. Vaše pitanje o razlikama je doista ključno zbog toga što je to razlika ne samo filozofija, tradicija, nego i razlika u mentalitetu, pa onda i u ponašanju. I upravo današnja radionica je imala između ostaloga za cilj pomoći onima koji donose odluke da shvate koliko je zapravo to načelo predostrožnosti, dakle precautionary principle, duboko ukorijenjeno u europskim tradicijama i naravno upravo u europskoj bioetici, do te mjere da se čak može uvjetno i poistovjetiti europsku bioetiku i njena načela sa načelom predostrožnosti. Kad govorimo o američkom pristupu, on je bitno različit. Američki pristup ima u svojim korijenima pragmatizam, a to znači pristup koji nastoji riješiti po svaku cijenu, formalizirati i slično stvari i probleme, dok kod Evropljana se zaista već puno zapravo vremena i tijekom čitave europske, rekli bismo, intelektualne povijesti, pojavljuje ta ideja da sve što možemo učiniti ne mora značiti da ujedno i moramo ili smijemo učiniti. Dakle, postoji jedna zadrška koja je vrlo europska u mentalitetskom smislu, u intelektualnom, u svakom drugom smislu i zadaća je bila, tako sam ja shvatio i današnju radionicu, da ohrabri one koji donose odluke i da zaista se poistovijete sa tim principom čak i u agrikulturi i u drugim područjima koji su sada najvrućom temom. Gospođo Petir, koliko je zapravo važna danas u Europskom parlamentu, pa i u europskoj javnosti, koliko je važno govoriti o bioetici? Ja smatram da je izuzetno važno, jer bi se mogao inače steći dojam kad promatramo pojedine odluke koje se donose i kad se primjenjuju, da možda profiti, interesi pojedinaca ili skupina nadvladavaju neke opće interese i opće dobro. Zbog toga je jako važno imati na umu da prije svega mi odlučujemo o
tome kako će pojedini zakonski akti, pojedine procedure utjecati na život drugih ljudi. Ja se uvijek zalažem za zlatno pravilo, a to je da ne činimo drugima ono što ne bi željeli da drugi čine nama. Zato mi se ponekad čini i malo ishitreno, neiskreno, pa rekla bi i nemoralno kad pojedine kompanije zagovaraju upotrebu genetskog inženjeringa tobože da bi spriječili glad u svijetu, a znamo s druge strane da pitanje gladi nije pitanje hrane, nego pitanje politike i pravedne preraspodjele dobara. Ako tome još dodamo i neka recentna istraživanja koja pokazuju da u stvari upotrebom genetskog inženjeringa, posebice u poljoprivredi, izazivamo negativne posljedice po okoliš, po biološku raznolikost, da bespovratno kontaminiramo tlo, onda možemo reći da onima kojima se pod krinkom genetskog inženjeringa pomaže, u stvari im se odmaže. I u svjetlu nekih recentnih događanja, kad vidimo da se velike multinacionalne kompanije koje se bave proizvodnjom sjemena, proizvodnjom pesticida, herbicida, udružuju, stvaraju neke velike konglomerate, da one u stvari vladaju sa 53% svjetskog tržišta sjemena, onda se moramo pitati je li moralno da tri kompanije u svijetu upravljaju cijelim našim hranidbenim lancom. I naravno da mi želimo imati dobru i produktivnu poljoprivrednu proizvodnju, jer moramo nahraniti 500 milijuna građana Europe. Želimo i našim poljoprivrednicima, kojih ima 12 milijuna u EU, osigurati dostojanstven život i uredna primanja. Ali moramo uvijek biti na oprezu kad uvodimo nove tehnologije, kad uvodimo neke nove metode, kad idemo sa inovacijama, da nekako budemo sigurni da naše dizanje ruke za to neće bespovratno uništiti tuđi život ili okoliš o kojem opet ovise, kao i o genetskim resursima, buduće generacije. Gospodine Muzur, u jednom času vrlo rano zapravo bioetika se međutim okrenula prvenstveno medicinskim temama. I zarobljena logikom i prioritetima američke kulture pokušala je pragmatično odlučivati o stvarima koje pravno nisu možda još i dorečene. Možemo li očekivati promjene na području bioetike u takozvanom, kako ga danas zovemo, postfaktičnom dobu i vremenu kada se govori o alternativnim činjenicama? Pa rekao bih da je odgovor optimističan, premda naravno proces će oduzeti dosta vremena. Zahtijeva drugačiji pristup i naravno zahtijeva i prevladavanje nekih mentalitetskih crta o kojima smo ranije govorili. Naime, taj zaokret prema bioetici kao isključivo biomedicinskoj disciplini je došao temeljem prije svega krivog interpretiranja izvornog pojma bioetika. Europsko interpretiranje je oduvijek bilo da je to bios, život, i etika, etos, dok u Americi je zapravo to bio biomedical science i ethics, dakle znanost, odnosno primijenjena znanost uključujući i medicinu i etika. Upravo zbog te krive interpretacije, a naravno onda i pritisaka sa strane prije svega onih koji financiraju znanost, koji financiraju biomedicinsku praksu i tako dalje, došlo je do te devijacije, mogli bismo reći, iz europske barem perspektive. Što će se događati, naravno ne možemo potpuno točno predvidjeti, ali trend koji je europska bioetika čitavome svijetu pokrenula, a jako je zanimljivo da je recimo odlično prihvaćena u Latinskoj Americi, gdje očigledno se je tražila takva vrsta ideje koju su Evropljani, zahvaljujući bogatoj tradiciji, sasvim sigurno mogli domisliti do kraja. Taj trend je nešto što obećaje i taj trend je nešto što nam kaže da ako ništa drugo imat ćemo dva pristupa u bioetici u čitavome svijetu, a ne više samo jedan kao što je izgledalo sve do nedavna. I za kraj, pitanje za zastupnicu. Koliko vaš rad stoji, dakle tijelo Europskog parlamenta za procjenu znanstvenih i tehnoloških opcija, može biti od koristi Hrvatskoj i građanima u Hrvatskoj? Pa prije svega jako sam zadovoljna što je STOA panel prihvatio na moj prijedlog da posjete Hrvatsku, tako da će na licu mjesta moći susresti hrvatske znanstvenike i hrvatske inovatore, vidjeti njihove projekte i projekte koji su već pretvoreni u stvarna djela i možda i nešto naučiti. Ali s druge strane, STOA je doista interesantno znanstveno tijelo iz tog razloga što
što mi ipak pravovremeno ovdje pokušavamo raspraviti o nekim segmentima koji su važni za razvoj gospodarstva. SOA je davnih dana razgovarala o dronovima, o njihovoj primjeni i o njihovom utjecaju. Vidimo da je to pitanje danas itekako aktualno. Naravno da uvijek kad otvaramo pojedina pitanja moramo biti svjesni ovog etičkog principa da sve ono što možemo ne znači da nam je dozvoljeno, da moramo postavljati granice, jer da kad govorimo primjerice o dronovima, postoji pitanje zaštite nekih osobnih podataka, ali i pitanje zaštite nacionalne sigurnosti, jer je bila rasprava i nedavno u Francuskoj oko dronova koji su ušli u polje nuklearne elektrane. Dakle, jako je važno u stvari podržavati znanost na njenom putu, da otkriva nešto novo, ali uvijek imati na umu da itekako moramo biti svjesni koja je to crvena linija koja se ne smije preći. Vjerujem da evo i kroz SOA panel i taj posjet Hrvatskoj u razmjeni mišljenja sasvim sigurno ćemo iznaći neka nova rješenja i dobrobiti i za hrvatsko gospodarstvo. I to je bilo sve u emisiji Iz srca Europe Plus za danas. S vama je danas bila zastupnica u Europskom parlamentu Marijana Petir i njezin gost profesor Amir Muzur. Ja sam Alen Legović, hvala vam na pozornosti i do idućeg gledanja i slušanja emisije Iz srca Europe Plus.